Zabavna događanja za djecu rijetka su u Sunji, pa je dolazak Lino Višebojca pretvoren u pravi praznik. Danima su osnovci s puno mašte i ljubavi crtali Medvjedićom sportskim pozama, pisali pjesmice, oslikavali transparente, a svoje razrede pretvarali u Lino nastambe. Prvačićima su pomagale mame na kreativnim radionicama, pa su zajedno stvorili priču o razvoju Podravke, a crvena srca koja su se njihala sa stropa predvora škole bila su najljepša dobrodošlica Valentini Pelegrin i Mariju Možniku, najvećim sportskim zvijezdama koje su ikada kročile u Sunju. Valentina je došla ovjenčana svjetskim zlatom u samostrelu Field i titulom članice najbolje hrvatske ekipe u prošloj godini, a Mario je riznici brojnih medalja dodao i svjetsku broncu na preču. Svojom vedrinom i jednostavnošću odmah su osvojili dječja srca, a Mario je dodatno zagrio atmosferu svojim hodom na rukama i saltom unatrag. Kako dvoje iskusnih Linovišebojaca ocjenjuje ovo što smo danas doživjeli u Sunji? Pa ovo je bilo odlično. Ja sam već bio na nekoliko Linovišebojaca i svaki put je sve bolje. Atmosfera je odlična bila i povukla me opet da radim i salta i da hodam po rukama. Iako sam rekao da neću više, ali jednostavno ovi klinci su me oduševili i mora sam im pokazati to. Meni je ovo drugi Linovišebojac, stvarno atmosfera je odlična. Ja nisam radila salto niti stoje na rukama, ali sve jedno. Ja mislim da je upravo u malim mjestima dolazak vrhunskih sportaša prava poruka. Osim vašeg dolaska, bilo bi korisno čuti i neke vaše riječi evo ovoj djeci u Sunji, a i ostalima koji možda se ne bave sportom, a trebali bi. Pa ja mogu svu djecu i roditelje prvenstveno pozvati da upišu djecu na neki sport. Iako je manje mjesto, sigurno postoji mogućnost za bavljenje bilo kakvim sportom. Ako može gimnastika, bilo bi odlično, ali ako nema gimnastike, vjerojatno ima nogometa ili nekog drugog sporta i neka se djeca bave sportom, to je za njih dobro i za zdravlje također. Da, ja isto smatram da je sport za svako dijete i svaku osobu stariju jako bitan i za zdravlje i za općenito za život. Mogu vam reći doviđenja? Možete, ali mi ćemo se rado vratiti, tako nas opet pozovete. Da, vidimo se opet. Mario i Valentina male su sportaše potakli na fair natjecanje, a navijače na zdušno navijanje. Posebnu šansu za veselje dali su svojim izazivačima iz publike. Martina Kudlek pobjedila je Valentinu u nogometnim penalima, a Josip Radman bio je bolji u skoku u dalj od Marija, koji je doduše morao skakati unatrag. Pobjedičke pehare ovi su iznimni sportaši uručili Marku Zlokapi i Kristini Krakić. Marko, kako se osjećaš? Pa iznenađeno, bilo je super. Ovo je tvoj prvi pehar? Da. Kome ćeš ga odnijeti, pokazati? Pa mami, tati, prijateljima, rodbini. Dobro, inače si ti dobar sportaš, jel da? Pa da, treniram nogome tu u Sunji. 4 mjeseca igram zadnjeg vezu. Imaš nekog uzora od sportaša? Da, Cristiano Ronaldo. Kako bi ti ocjenu dala Linovišebojcu u tvojoj školi? Koja je najviša. Da, a sebi osobno? Osrednju, valjda. Koliko? Osrednju. Osrednju, a pobjedila si, pa zašto? Si malo preskromna ili? Da. Nećeš slaviti sad ovaj pehar i Medvjedića? Da. S kim? Sa prijateljima. Vjerovatno ćemo negdje se družiti kod nekoga. A koji sport inače ti najviše voliš? Odbojku. Dobro je. Treniraš odbojku ili? A prije jesam, no više ne. A ocjene u školi kakvi su? Kakav si đak? Odlikaš. Posebnu pohvalu na sumskom Linovišebojcu zaslužuje Matko Dražić, koji u svom literarnom radu za bojanje svijeta u vesele dugine boje pozvao prijatelje iz bajki, Šegrta Hlapića, Petra Pana, Čarobnjaka iz Oza. Oni kao da su pomogli da Linovišebojac u Sunji bude bajkovit.